Ne znam jesmo li svjesni današnjeg blagdana. Ne glede dvorane, ne glede naših lokalnih crkava, nego onoga što je Bog napravio u povijesti ljudskog roda. Naime, znamo da Isus nakon uskrsnuća, koliko dana Isus je bio među učenicima i sa učenicima. Koliko dana? Ko zna? Ajmo poznavatelje Biblije. 40 dana, slobodno recite, bio je 40 dana. I onda je uzašao, oni su bili svjedoci njegovog uzašašća, onda im je nešto rekao. Vratite se u Jeruzalem i tamo nešto čekajte. Što su trebali čekati? Čekajte dok se ne obučete u silu od ozgor. Djela 1.8 kaže, primit ćete snagu kada Duh Sveti dođe na vas. I onda će se nešto dogoditi. Kaže, bit ćete mi svjedoci, ne bilo kome, nego bit ćete moji svjedoci, počevši od gdje? Kuće, tamo gdje jesi. Jeruzalem, Judeja, Galileja, Samarija i do kraja svijeta. Ali prije nego idemo na razmatranje, zamolio bih vas da ustanete i da zajedno se prisjetimo teksta djela 2:1-13. Kad napokon dođe 50. dan, svi bijahu skupljeni na istom mjestu. Tad iznenada dođe neka huka s neba, kao kad puše silan vjetar, pa ispuni svu kuću u kojoj su boravili. I ukazaše im se jezici kao od plamena, razdijeliše se, te na svakog od njih siđe po jedan. Svi su oni napuniše Duha Svetoga, te počeše govoriti tuđim jezicima, kako ih je već Duh nadahnjivao da govore. Tada su boravili u Jeruzalemu pobožni Židovi, koji su došli od svih naroda pod nebom. Kad nastane spomenuta huka, narod se zgrnu i ostade zbunjen, jer ih je svaki pojedini čuo gdje govore njegovim jezikom. Začuđeni i zadivljeni pitali su, zar nisu sve ove što govore Galilejci? Pa kako ih onda svaki od nas čuje gdje govore njegovim materinim jezikom? Parti, Međani, Elamiti, stanovnici Mezopotamije, Judeje, Kapadocije, Ponta i Azije, Frigije, Pamfilije, Egipta, libijskih krajeva oko Cirene, Rimljani koji su na prolazu, Židovi i obraćenici na židovsku vjeru, Krećani i Arapi. Svi mi čujemo ih gdje našim jezicima govore o veličanstvenim Božjim djelima. Svi su bili zapanjeni, te u dvoumici jedan drugoga pitali, što bi ovo moglo biti? A drugi su podrugljivo govorili, puni su slatkoga vina, riječi Gospodnja. Zauzmite vaše mjesta. Kako rekoh, svima nam je dobro znan događaj, međutim ne znam je li nam znano zašto je baš na 50. se moralo dogoditi izliće Duha Svetoga, Pentekost. Naime, ako malo pogledamo blagdan 50. to će samo nekoliko minuta napraviti digresiju, imamo već u Izlasku 23. poglavlje, imamo u Levitskom zakonu 23. poglavlje, imamo u Ponovljenom zakonu 16. poglavlje. Naime, 50. počinje kada? Što mislite? 50. je 50. dan nakon 7 tjedana. Međutim, 50. počinje kada se prvi snop ili klasije žita donese u Božji hram. I zašto sa 50? Od tada su trebali brojiti 50 dana i onda su slavili taj blagdan. Što se dogodilo? Naime, bilo je ovako njima dat naputak. Nitko od Božjeg naroda nije smio jesti svježe klasija, kruha pečenog od njega, bilo kojega proizvoda, dok se prvo ne donese u kuću Božju. Znači, 50. je blagdan prvine plodova. Prvi plod pripada Bogu. Znači, prvo je trebalo dati u kuću Božju. I to je, kaže, trajna uredba za Izraelov narod. Tko bi to prekršio, bio bi kažnjen. I vidite zašto 50? Što Bog očekuje? Prvo njemu.
I što se dogodilo? Pročitali smo ovaj tekst, ovdje nećemo ga ponavljati. Dotaći ćemo se nekoliko značajke ovoga teksta koje su primjenjive u današnje vrijeme. Mi zahvaljamo Bogu za Svetog Duha. Mi zahvaljamo Bogu za njegovu milost prema nama i nad nama. Mi zahvaljamo Bogu za njegovu strpljivost i to je sve dobro. Međutim, Bog ima nakanu više. On ima nakanu više napraviti u našim životima. Jeste li vi svjesni? Ako netko kaže da ima Duha Božjeg, znate li kome on treba biti jednak? Onome čijeg duha ima. Onda se postavlja pitanje u kojoj mjeri Duh Božji doista nalazi svoje mjesto u našim životima. Vidjet ćemo zašto se puno put ne događa da ono koliko bi htjeli se ne događa. A nije krivica na Bogu, nego na nama. Ovdje vidimo ovaj događaj koji se dogodio na 50. dan. Vidimo da je 50. stvar je bio blagdan donošenja prvih plodova u Božju kuću. Ne privatne domove, ne u obitelji, nego u kuću Božju. I zato se duhovo još naziva rođendan crkve, jer prvo Božja nakana je da bude napunjena njegova kuća onim plodovima koje će biti njemu ugodan miris. Jeste li primijetili da u Svetom pismu i Novom zavjetu, a Božje djelovanje u Starom zavjetu su uvijek povezani uz što? Kada je Mojsije bio na Sinaju, što se dogodilo? Što je tamo bilo nazočno, čega su se ljudi prestrašili? Oganj. Kada je narod hodao, što su imali danju kao voditeljstvo ili smjernicu? Stup od oblaka. Noću, stup od ognja. Nedob sam propovijedao kada je Ilija prorok narodu tamo za vrijeme Ahaba rekao, daj se odlučite dokle mislite hramati na obje noge. Opredijelite se kome ćete, Bogu ili Baalu. I onda što, kad se dogodilo da je prinio žrtvu, oganj sa neba je sišao. Naime, ako primjećujete i u Novom Zavjetu, kad Isus govori o Duhu Svetom, govori krštenje ognjem i Duhom Svetim. I to sad je ključna, ja ću reći, značajka zašto puno puta Duh Sveti ne čini u punoj mjeri djelo Božje u našim životima i zašto se događa osrednjost i zašto Gospodu je žao, a mi gubimo. Ne samo mi, nego ljudi oko nas. Jer mi smo suodgovorni, svjesni toga, da kao djeca Božja mi smo suodgovorni ne samo za sebe, nego za ljude oko nas. Jer po tebi i meni Isus hoće dotaći brojne. Po tebi i meni Isus hoće biti vidljiv brojnim ljudima oko nas. Po tebi i meni On hoće biti kanal doticaja drugih ljudi, zahvata drugih ljudi. I dogodi se u nama prepreka. A znate li zašto? Mi tražimo Duha Božjeg, ali ne želimo iskusiti prije toga oganje. To je ključ. Izaja 6, kada je Izaja bio pozvan, što on rekao pred Bogom, kad je prvo mu data prilika da vidi veličinu Božje slave. I kako, što je Izaja rekao? Čovjek sam nečistih usana. I onda anđel odmah stupa u akciju. Kaže, uzme žeravu s ognja, očisti mu usne i kaže, sad su tvoje usne čiste. Zašto oganj je Duh Sveti? Što radi oganj? Što radi vatra? Spaljuje sve što ne vrijedi. A što radi na onome što vrijedi? Pročišćava ga. Znači, vatra ima višestruki učinak. I zato je ovdje spomenuto oganj, uvijek uz Duh Sveti ide oganj. Da bi se dogodio prodor Duha Svetog u tvoj život, da bi se dogodila punina Duha Božjeg u tvojom životu, da bi se dogodilo kad kaže krštenje, to znači ti si uronjen u Duha Svetoga. Kad se ti u vodi, ljudi vide vodu, oni tebe vide, ali ti si u vodi, voda je oko tebe. Kad ljudi vide dijete Božje, oni vide tebe, ali oni tebe, vanjski plašt treba biti Isus, svojim svetim duhom. E to je ono što ljudi puno put vide nas, ali ne vide Isusa. To je poteškoća i mi se trudimo. I razmišljamo, i planiramo, i dajemo sve od sebe, ali rezultata nema. Znate, nikako da naučimo lekciju da djelo Božje bez njegovog duha ne ide. Djelo Božje bez njegovog duha ti ne možeš raditi. Možeš, ali to onda tvoje djelo, nije njegovo, rezultata nema.
Pogledajte šta se dogodilo nakon ovog događaja. Koliko ljudi je na kraju povjerovalo kad je Petar onako hrabro iskočio? Koliko ljudi? 3000. Pazite, 3000. A oni su samo doživjeli Duha Svetoga na spektakularan način. I narod je to primijetio. Narod se snebivao. Neke pozitivno, neke negativno. Ali Petar se nije dao smesti. Nego je stupio i hrabro je govorio, citirajući proroka Joela. Citirajući psalme. I to je bilo tako uvjerljivo. Jedan Petar, koji se prije 50 dana, malo više od 50 dana, odrekao Isusa. Kad je tamo sluškinja rekla, glas te odaje, ma nisam ja i tako dalje. A pogledajte što sad Petar radi. Tako je bio ganutljiv i snažan taj govor. Da su ljudi pitali, ljudi, a što nam je činiti? A što nam valja činiti? I on kaže, pokajte se, evo crkva je pokajanje. Do prije korone ste bili tamo, a sad ste ovdje. Zarotirali ste 180, sad gledate ovdje. E, tako treba biti u našim životima. Išao su u onom pravcu, zarotirio se, sad ideš prema Bogu. Što to znači taj oganj i kako se on događa? Naime, ako doista želimo, ovo je ključno, volio bi da ovo slušamo pažljivo, a ne samo slušamo, volio bi da zamolimo Boga da se to dogodi u našim životima. Naime, taj oganj Boži, možemo nagađati što je, možemo reći vatra, možemo reći neko Božje sredstvo, on u tvome životu spaljuje i miče i uništava trajno sve ono što nema vrijednosti pred Bogom. A što to nema vrijednosti pred Bogom u našim životima? Počevši od našeg ja, počevši od našeg života okrenutog samima nama, ali pazite, to ne možemo učiniti mi. Ti sam sebe popraviti ne možeš. Onaj koji tebe popraviti može, onaj koji tebe promijeniti može, onaj koji tebe može učiniti novim, to je on. I oganj je njegovo sredstvo da spali u tebi sve. Znači, trajno uništi, makni s tvog života sve ono što bi smetalo prodoru njegovog duha u tvoj život. A da se pročisti ono što ima vrijednost. S obzirom da smo mi pala bića i da smo grešna bića, mi trebamo cijeli obnovu. Duh, duša i tijelo treba kompletnu obnovu. Znači, ovdje je ključno glasiću. Dok se ne dogodi oganj Boži u tvom životu, Duh Sveti ne može imati mjesta u tvojom životu. Možeš ga moliti. Možeš govoriti o njemu. Možeš drugima govoriti o tome. Ali ostaje samo na ljudskoj razini. Ljudi, ovdje govorimo o ljudskoj razini kršćanskog života i djelovanja i božanskoj razini. Gdje želiš biti? Na kojoj razini želiš biti? Na božanskoj razini ako jesi. Rezultati su prirodno neminovni. Oni dolaze, oni se događaju. Jer božansko nitko i ništa zaustaviti ne može. Njegovog duha nitko i ništa zaustaviti ne može. Ali evo, možemo ga mi zaustaviti samo ako ne dozvolimo da njegov oganj učini djelo u našem životu. Totalnog očišćenja i spaljivanja svega što ne valja. A svako od nas dobro zna što to ne valja u mome životu. Mi ćemo se reći, Isuse, ti si na prvom mjestu u mom životu, ali ne brzaj. Jer on vidi što ti je stvarno na prvom mjestu u tvom životu. To može biti sam ti. To može biti tvoja karijera. To može biti tvoja obitelj. To mogu biti neki tvoji ciljevi. To mogu biti neke tvoje ambicije. Znači sve ono, pazite, sve ono što je umjesto Isusa na prvom mjestu u tvom životu, pa čak i misija i njegovo djelo. Ako ti je to na prvom mjestu, a ne on, onda ideš u prazno, pucanju prazno. I onda su takvi rezultati. Znate, ja se divim nama ljudima. Koliko smo slijepi pored ove Božje riječi. Da uporno forsiramo naše uhodane puteve i služenja Bogu, i evangeliziranja, i planiranja, i organiziranja, i na kraju krajeva, i onda što, kad nema rezultata, pa krive su okolnosti, pa krivi su ovi ljudi, pa evo ja sam dao najbolje, pa onda sami sebe tješimo. A Gospod kaže, dragi moj, jedan jedini problem je što nisi dozvolio na moj oganj
spali u tebi sve ono što je prepreka mome djelovanju. To je temeljni problem. I nemoj tražiti ispriku u nikome. Nemoj tražiti ispriku u ničemu. Problem je u tebi. Nisi mi dozvolio da moj oganj spali tebe. Sve što ne valja. Nakon toga se događa ovo što se dogodilo učenicima. Ti doživljavaš uronjavanje u Duha Svetog. Onda kada ljudi vide tebe, oni odmah automatski prirodno vide Isusa. Po čemu? Jošua je lijepo rekao Galačani 5.22. Kaže, plod Duha Svetog. I tamo onda nabraja što? To je ono po čemu ljudi prepoznaju da doista, oni automatski po tim plodovima, u našim životima, oni vide Isusa i njegovog duha na djelu. A da ne govorim tamo Ivan Evanđelju 15. poglavlje gdje kaže da će on uzeti ono što je Isusovo. I kaže, to će dati vama. Ljudi, Duh Sveti vam daje božansko, ne ljudsko, božansko. I kaže, on će proslaviti mene u vama i kroz vas. On će, kaže, biti u vama i sa vama. On će svjedočiti. On će uvjeriti. On će presvjedočiti. Imamo to na umu. To je njegova riječ. I nemojmo bježati od toga i nekako olakšavati ili tražiti neke olakotne okolnosti i onda umiriti savjest, dali smo svoje najbolje. Ti jesi dao svoje najbolje. Ali kome? Možda sebi i okolini, možda crkvi, možda misiji, možda obitelji, ali nisi Bogu. Nisi Bogu. Znači što je tvoje najbolje pred Bogom? Dođi pred njega i kaži, Gospode, želim iskusiti tvoj oganj u mome životu. Da spali sve ono što bi zasjenilo tebe. Da spali sve ono što bi zasjenilo tebe u mome životu. Da ljudi kad vide mene kao tvoje dijete, da odmah prvo vide tebe, a onda mene. Pavao to lijepo opisao isto u Galačanima, kaže, život ko živim. Kaže, ja ga živim. Ali u vjeri u Sina Božeg. Jednostavno, on se očituje kroz moj život. Kroz sve ono što ja činim. Kako se ja ponašam. Što ja govorim, ljudi prepoznaju jedno, prepoznaju njega. Sve ono što iz mene je Krist, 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 Krist. Antiohija 6. poglavlje djela apostolskih. Što se tamo dogodilo? Tko je tamo koga prozvao kršćanin? Ljudi su Kristove sljedbenike prozvali kršćanima. Zašto? Jer su samo iz njih izlazilo jedno. Krist. Oni su živjeli svoj život. Oni su radili svoj dnevni posao. Oni su imali obitelji. Oni su živjeli među ljudima. Ali u tom normalnom, redovitom životu, cijeli život, svi dijelovi njihovog života su usmjeravali na Krista. I riječnik, i komunikacija, i odnosi, i posao, i upravljanje, sve ljudi su iščitavali Krista. Pa na koji način? To nije ljudsko djelo, to je Božje. To je činio Duh Sveti. Sjetite se djela, mislim da je tamo 4. ili 5. poglavlje, gdje se apostoli mole i učenici kažu, Gospode, a daj potvrdi. Potvrdi naše navještanje. Da doista ljudi koji slušaju tu riječ, da ono bude potvrđeno od tebe. I znamenjima, i čudesima, i znacima, i tako dalje. I što se dogodilo? Oni su sami doživjeli potvrdu. Što se dogodilo? Kaže, protreslo se mjesto gdje su se molili Bogu. Ljudi, ovo se događa. To je iskustvo s Bogom. I zato moj današnji naglasak je da manje trebamo govoriti o pedesetnici, manje trebamo govoriti o Duhu Svetome, nego trebamo ga doživjeti. Doživjeti. Tko to nije doživio, tko to ne doživljava, taj jako puno gubi sada. O vječnosti neću ne govoriti. U Rimljanima Pavao kaže, osam poglavlje, vrlo jednostavno izjavu. Tko ima Kristovog duha, on je Kristov. Tko nema Kristovog duha, on nije njegov. Nema između. Nema između. Pogledamo Isusa, interesantno. Isus je bio sin Boži. Ali kad je radio svoju zemaljsku službu, kako on bio povezan sa ocem? Kako je Isus bio povezan sa ocem dok je bio potpuni čovjek na ovoj zemlji? Tko je njega odveo tamo u pustinju? Za koga je on govorio da je na njemu, citirajući Izaiju, duh Boži, duh gospodnji.
Jedina mogućnost da Otac i Sin su u tebi i sa tobom i njegov Sveti Duh. Jedina mogućnost da Otac i Sin rade svoje djelo u tebi i kroz tebe i njegov Sveti Duh. A jedina kočnica tome je to ako ne dozvoliš da prije toga on spali svojim božanskim ognjem sve ono što priječi da on bude prvi. Jer Duh Sveti se ne zadovoljava djelomičnim tvojim prostorom. On hoće da ti budeš unutar njega. Da te on obavije. Krštenje znači uronjen, potopljen u njega. I da kad, gdje god da hodaš, da onda ljudi vide njega. Ti si kanal i sredstvo kroz koje Bog pokazuje sebe onda i Sin Boži pokazuje sebe kroz tebe ljudima. Dok se to ne dogodi, dragi moji, bit će ovo što je. Bit će osrednjost, bit će puno ljudskih napora, bit će puno ljudskih planiranja, bit će puno ljudskih ideja. Prostor je prelijep, ali tako? Netko je lijepo rekao, ali ovaj prostor sam po sebi nema život. Tko daje život ovakvim prostorima? Mi ljudi, evo kad imate kuću, kad kaže to je dom, kuća je kuća, a dom je dom. Koja je razlika između kuće i doma? Dom je tamo gdje je sadržaj, a sadržaj daju živa stvorenja. Možemo se diviti lijepoj kući, ali kad uđeš u nju, nema doma, nema sadržaja. Diviš se izvanjskoj ljepoti, diviš se unutarnjem uređenju, a sve ostalo ostaje prazno. Želiš li biti takva kuća Božja? Mogu se ljudi diviti tvojoj uljudnosti, mogu se ljudi diviti tvome bontonu, mogu se ljudi diviti tvojim postignućima, a iznutra praznina. Duhu Svetom prethodi Božji oganj. Duhu Svetom prethodi Božji oganj. Kad se to dogodi u životu svakog od nas, i to ću sad ponavljati nekoliko puta, jesu hoću da to bude onako da idete doma, da vam to u glavi radi i da dođe do srca, ej Gospode, doista hoću iskusiti tvoj oganj. Da spali cijeloga mene do srži i da na kraju tvoj duh me prožme do srži moga bića i da na kraju tvojim svetim duhom ti činiš tvoje djelo u meni i mom životu. Onda ne treba nikakav PR, ne treba te nikakav godišnji plan. To mi je presmiješno. Znate, idemo metodama ovog svijeta. Planovi, ideje, projekti. Ljudi, sve to je ugušilo Isusa dragog. Mi možemo se time tješiti. Mi možemo nekako time sebe praviti velikima, vrijednima, u očima svojim i drugih. Ali zar ne vidimo, opet moraš, zar smo slijepi? Uz toliko tih napora, a gdje su konkretni rezultati Božjeg očitovanja? Ne našeg, nego Božjeg. Gdje su ti rezultati? Pa Bog kad je na djelu, rezultati jesu na djelu, vidljivi. Nema Boga na djelu bez rezultata. Nema Boga na djelu bez da dogodi se zahvat. Prethodi oganj. Jesi li spreman doživjeti njegov oganj? Samo reci da. Isuse, ali on vidi iskren svog srca. Reci, Isuse, evo učenici su to i doživjeli. To je bilo toliko spektakularno da su svi oni ljudi tamo to primijetili, očaralo ih i ostavilo ih je bez daha. Ali nakon toga ono što je slijedilo, ona riječ koja je bila izgovorena, u njoj je bila snaga, u njoj je bio život i 3000 ljudi je reklo, što nam je činiti, ljudi braćo? I oni kažu, pokajte se. I sjedimo na ovu treću značajku, jezici. Kako volimo praviti spektakl? U kojim jezicima ovdje govori? Anđelskim? Nebeskim? O kojim jezicima ovdje govori Sveto pismo? O jezicima nazočnih naroda. Ne nešto ono tralalala, mama, mama i šta ja znam šta. O jezicima nazočnih naroda. Kaže, svi mi ih čujemo gdje je našim jezicima. Nama razumljivo,
govore o veličinama Božje. Znate li što je želja Duha Svetog? Da on po tebi i kroz tebe razumljivo govori tvojoj okolini. Imate li to na umu? Je li nas uopće ljudi razumiju kada mi njima govorimo o Bogu? Jeste li kad razmišljali, kad nekome svjedočite, jeste li kad razmišljali kako nas ljudi doživljavaju? Kakav to dojam ostavlja na njih? Ja mislim da mi uopće ne razmišljamo, je li nas oni razumiju, ne razumiju nas. Znate, mi htjeli ne htjeli, kao dugogodišnji vjernici, pravimo svoj vlastiti riječnik. Ja to zovem kršćanski riječnik. I mi ga razumijemo odlično međusobno. Ali vjerujte mi, ljudi ovog svijeta ga ne razumiju, ni upala toliko koliko mislimo mi da razumiju. I onda mi njima onako našim oprobenim metodama, i onda mi umirimo svoj savjest, sad sam svjedočio, sad sam miran, Bože, hvala te, učinio sam dobro djelo. A čovjek ne razumio ništa. Ali ja sam miran, Bože, hvala ti. Vidite, to treba biti spaljeno. Ja sam miran, Bože, moja savjest je mirna, ja sam učinio dobro djelo. A Isus, kao, dragi moj, nisi učinio ništa, ali taj do tebe nije razumio to što si ti pričao. Ja sam na novo rođen. Ma što to njemu znači na novo rođen? Ja sam krvlju Kristom opran. Ma što to njemu znači krvlju Kristom opran? Ja imam Isusa. On će pitati, gdje te Isus? Ti ga imaš, gdje on? Daj mi ga pokaži. Ups, kak sa to? Pokaži mi tog Isusa, imaš ga, daj ga pokaži. Pazite, ljudi su ovog svijeta mudri. Isus kaže da su sinovi ovog svijeta mudri od sinova kraljestva Božjeg. Lukavi su od nas. Nasankat ćemo se na vlastite riječi, vlastito svjedočenje, ako nema više od toga. Zato nemojmo brzat. Nemojmo brzat. Vidite, cijeli naglasak na svemu ovome je da Božje djelo Bog čini njegovim svetim duhom. Ti si taj u kojemu i kroz kojega se to događa. Ne činiš ti, nego on. U tebi i kroz tebe. Ne može biti kroz tebe da nije u tebi. Jer prvo doživljaš ti zahvat, spaljuje tebe, uranja te u duha Božjeg i onda čini kroz tebe prema drugima. Zato najmanje Duh Sveti ima tri pokazatelja djelovanja Duha Svetoga. Prvo, kada se događa u tebi, kada se kroz tebe događa u životima drugih, i treće, što je najvažnije, kada i ti drugi i ti dajete zajedno slavu Bogu. To su tri temeljna dokaza i pokazatelja djelovanja Svetog Duha. Znači, u tebi, kroz tebe prema drugima, i dokaz da se to događa u njima i u tebi je da i oni i ti dajete slavu Bogu. I tada je njegovo djelo zaokruženo. To je rad Duha Svetog. Ali ako ljudi vide mene, ako ljudi vide tebe i ne daju slavu Bogu, nego zahvaljuju tebi, onda nisu vidjeli Isusa. Znači, to Duh Sveti nije na djelu. Pa Duh Sveti se ne da izigravati. Imamo još jednu izjavu tamo Hebrejima, to ću ovako samo citirati, 12. poglavlje, mislim da je tamo 29. vrsta, gdje kaže: Bog je što? Oganj koji proždire, koji spaljuje. Mislim da u Galačanima isto piše da Bog ne dozvoljava da se izrugujemo njime, da se podigravamo njime. Pedesetnica je blagdan davanja prvine Bogu. Prvo njegova kuća, prvo on, a onda ti. I zato se je dogodilo izličenje Duha Svetog na pedesetnicu. Jer to prvo ide njemu. Znači, slava njemu, njegovo djelovanje, a da bi se to dogodilo, tebi se mora dogoditi spaljivanje. Mora se dogoditi oganj koji spaljuje sve što ne vrijedi, a ono što vrijedi pročisti, kako kaže u 1. Petrovoj tamo, da se zlato koliko puta ono čisti ognjem? Do 7 puta, znači do razine savršenstva. Znači, dok ne bude savršeno očišćeno. I neka bi nam Gospod pomogao. Da ne ostanemo samo na tome, čuli smo još nešto, nečeg smo se samo prisjetili, nešto smo obnovili, možda smo nešto novo čuli, možda nam nešto odgovara, možda nešto ne odgovara. Nemojte u tom pravcu razmišljati. Ponovit ću samo jedno.
Od ovog trenutka neka to u tvojoj glavi bude: Bože, čeznem doživjeti tvoj oganj u vlastitom životu, jer on je preduvjet putu Duha Svetog da učini djelo Božje u tebi i da ga nastavi činiti kroz tebe prema drugima. I opet ću se spomenuti Mateja 4, kad Isus počeo svoju javnu službu, kad je citirao: na meni je Duh Gospodnji. I ona tamo u nastavku, kada je počeo javno djelovati, što se dogodilo? Nije on angažirao PR stručnjake, medije da razglasa o njemu, nego ono što je on činio, to je bio magnet za ljude. Kaže, ljudi kad su čuli, pasti, udaljene regije, tamo čak napominje Dekapolis i druga mjesta, Judeju, Samariju, kaže, ljudi kad su to čuli, čuli su, tu je čovjek koji zdravlja, tu je čovjek koji hrani, tu je čovjek koji oslobađa, tu je čovjek čije riječ ima snagu. Ma idemo mi toga čovjeka vidjeti. Ništa ne zaustaviti ne može, neće. Kaže, glas o njemu je pukao nadaleko. Ne on, nego oni koji su njega doživjeli. E to je Duh Sveti. Kad ti njega doživiš i da hoćeš, ne možeš šutjeti. I da hoćeš, ne možeš ga zaustaviti. Ako ti to umiješ zaustaviti, onda ga nisi doživio u mjeri koju on očekuje da ga doživiš. Jer on hoće da ti imaš puninu. Puninu njegovog duha. Uronjen u njegovog duha. Potopljen. Prožet skroz na skroz, izvana i iznutra. Prije toga spaljeno sve. Dragi moji, vjerujte mi. Svaki razgovor s bilo kim vani će utjecati na tu osobu. Svako djelo učinjeno bilo kome će utjecati na tu osobu. I znate što će se događati? Će se slava Bogu. Ljudi će slaviti Boga. I reći, hvala ti Bože za ovakve ljude. Hvala ti Bože za ovakva događanja. Hvala ti Bože za ovakva iskustva. I znate što? Naši prostori će onda ubrzo biti pretjesni. A mi sad muku mučimo i stalno razmišljamo kako napuniti prostore. Koji sadržaj nekako, da nekako privučemo ljude. Pazite, pazite opet naše slepoće. Pa ljudi moji, tome toliko već ponekad grijeh reći nervira, ali me nervira. Opet naša slepoća. Da, evo sad, mi smo napravili. Što sad mi ovdje da, ajmo mi smisliti što će mi sad ovdje raditi da privučemo ljude, da se ljudi dive prostor, da nekako napunimo ovaj prostor. Pazite, mi. A gdje si, Gospode, ti? A kažemo da ovo kuća je njegova. Je li ovo kuća Božja? A kako ovo kuća Božja? A ti stani tu ponizno i reci, Bože, evo, podario se na ovaj prostor. Evo, daj nam znati što ti hoćeš da se ovdje događa. Koji sadržaj ovdje se događa koji će slaviti tebe i koji će sami po sebi biti magnet za ljude izvana. Da ih ne moramo loviti za rukav, nego da oni kažu, ej, ja bih želio ono što ti imaš. Ja bih želio još tamo gdje ti ideš. Jer vidim nešto drugo, vidim nešto neuobičajeno. Evo vidite, ovdje na 50-nicu ljudi su se snebivali, neki su se izrugivali, Isus su se izrugivali, ali to njega nije omelo u radu njegovom. On je dalje nastavio Božje djelo raditi. Ali pazite, u sve te izrugivače, 3000 ljudi je taj dan predalo svoj život Isusu. O, kad bi se to dogodilo nama u Dubravi. Kad bi se to dogodilo u Dugom Selu, Vrbovcu, bilo kojem mjestu, gdje god je jedno dijete Božje. Ja mislim da bi cijela Hrvatska se tresla od Božje sile. Ljudi bi znali, u Hrvatskoj su djeca Božja, koji su ispunjeni, prožeti, uronjeni, potopljeni od Duha Božjeg, kroz koje Bog svojim svetim duhom čini svoje djelo. I onda nema pitanja što ćemo činiti, što ćemo planirati, koje projekte ćemo raditi, nego ćeš biti otvoren i on će ti Duhom Svetim jasno dati do znanja što je njegova volja, što je njegova želja, što je njegovo djelo da se čini i događa. A znate što je posljedica toga? To će ostati primjećeno od ljudi oko nas. To će oni brzo primijetiti. I onda će reći ko u Antiohiji, gle, ovo su doista hrišćani. Doista iz njihovog života izvire Krist. Mi drugo ne vidimo osim Krista iz njihovog života. A znate li da je to moguće svakom od vas ovdje? Znate, kada vas ovako promatram, neki su prisutni, neki su odsutni, neki znam da u nekom svom svijetu su i tako dalje. Dragi moji, u kući Božjoj smo. Dozvoli neka ova riječ prodre u tebe, početak je oganj, treba nam svima oganj. Treba se dogodi taj oganj Božji da spali sve ovo što je u nama, što čak i na našim licima mi ne želimo priznati, a ne možemo sakriti.
To Bog vidi, a vidimo mi jedni prema drugima. Znate što je najveća nevolja današnjeg kršćanstva? Iznenadit ćete se. Ravnodušnost. Ništa nas više ne dotiče. Onaj koji to može promijeniti svojim svetim duhom je Bog. Ravnodušnost. I među nama, i nas prema ljudima oko nas, prema Bogu. Ne znam tko je to rekao. Pa kaže, kad ne kažemo Krist je živ, pa nitko više ne trza na to. Toliko smo puta čuli to, kao ono kažu da nam iz ušiju cure te informacije van. Mozak nam je prepun njih. Znate li što to govori? Da smo ravnodušni. A ravnodušnost je ništa drugo nego ono Laodicea. Što je Laodicea? Mlakost. A što Bog kaže za mlakost? Ko voli mlaku kavu? Ko uživa u mlakoj kavi od vas ovdje? Većinu ljudi kažu ili vruća ili hladna. Recimo, ja volim hladnu kavu. Mlaka kava bez šećera je bljutava. Bez obzira što je kava. Ima onaj okus kave, ali ono kad je mlako je bljutavo. Ko uživa u mlakoj vodi kad je pije? Ko se osvježava u mlakoj vodi? Ljudi, mi već znamo što valja. A Gospod hoće samo da to bude primijenjeno u našim životima. Završavam ovim riječima. Kad dođeš doma, odi u svoju klijet. Sjedi u svoju sobu, sjedi možda u svoju fotelju. Ne moraš ni ništa izgovoriti. Neka srce kaže, Gospode, želim doživjeti tvoj oganj. I onda će prirodno biti da nakon toga se događa izliče Duha Svetog. Tvoje uronjenje, njegovo sjedinjenje s tobom i tebe sa njim događa se jedinstvo. I onda Duh Sveti u tebi i kroz tebe čini djelo Božje. Onda će svaka riječ, njegova riječ, kažemo za ovu riječ da je njegovim duhom nadahnuta. Ako ona je njegovim duhom nadahnuta, ta riječ je živa, ta riječ je stvaralačka, ta riječ je svjetlo, znači kada je stvaralačka čini ono na što je poslana. Ako iz mojih i tvojih usta riječ u snazi Duha Svetog iziđe, ona čini Božje djelo u životima onih prema kojima je upućena. A to ćeš ti onda vidjeti. Uvjet je oganj. I to je temeljna poteškoća i prepreka punini Božjeg djelovanja u tebi, meni i u nama. I onda kad dođemo u Vrbovec, onaj prostor će biti pretjesan, Josip će razmišljati o dvorani, mi ovdje ćemo reći, Bože dragi, što se događa? Moramo drugi prostor, Dugo Selo će reći, mi trebamo, ne znam, tamo centra za kulturu i tako dalje, i tako dalje. Ljudi, izgledamo imaginarno, ali ljudi, to je moguće! Razumijete li o čemu ja govorim? To je moguće. I ne za 5 godina, za 10 godina, moguće je sada. Znate zašto? Jer onaj koji to hoće činiti, on je jedna, kaže, jučer, danas, zauvijek, on istinom se ne mijenja. Samo daj prostora, prvo, da oganj njegov učini svoj djelo u tvom životu. Njegov oganj. I onda Duh Sveti ima prostor. I onda rezultati koji daju slavu njemu će biti vidljivi. A ti ćeš uživati i Bog će se radovati. Amen. Blagoslovljeni, ma tako si divan. I da te hoćemo opisati, ne možemo te, Gospodine, ali ti nam daješ više od tih riječi. Ti nam daješ priliku da te doživimo. I ne samo jednom, nego da te doživljavamo i to stalno. Evo što te molim za sve nas ovdje danas nazočne. Da svaki od nas doživi tvoj oganj u vlastitom životu. Da doživimo, Bože, takvo spaljivanje s tvoje strane. Da prirodno, Bože, sve prvo dajemo tebi. Da prirodno, Gospodine, prvo težimo ka tebi. Da prirodno, Bože, čeznemo da vidimo tvoju slavu i tvoje djelo u ljudskim životima. Da nam je prirodno, Bože, da cijele sebe podredimo tebi, Bože. Molim te, neka se dogodi tvoj oganj u svakome od nas.
I neka se dogodi, Bože, takvo uranjanje od Tvog duha, takvo jedinstvo, takva prožada od Gospoda da postajemo nezaustavljivi. To je da nas Ti toliko snažno koristiš, Bože, da jednostavno uživamo, da smo nošeni Tvojom snagom, Tvojim duhom prema ljudima oko nas, obiteljima, susjedima, radnim kolegama, gdje god da nas Duh Tvoj vodi. I da uživamo, Bože, kada Te vidimo na djelu u ljudskim životima. Da se radujemo, da dajemo slavu Tebi, Bože. Molim Te, neka to bude pedesetnica života svakog od nas. Neka se dogodi ta prvina Tebi. Neka počne Tvoj oganj u našim životima i neka se slaviš Ti u Tvoje ime.